Sena Ušić-Ogunica bivša je hrvatska odbojkaška reprezentativka koja je ostvarivala zavidne rezultate. Bila sam 20 godina u profesionalnoj odbojci i toliko sam sretna i zahvalna na tom periodu i tom iskustvu. U sport se potpuno zaljubila, a to joj je po obiteljskoj crti bilo zapisano i u genima. Rođena sam u sportskoj familiji, tata je bio poznati cibonaš i svi znaju ko je Cibona bila i mama je bila poznata odbojkašica mladosti u Zagrebu. Sena je zbog sporta živjela posvuda po svijetu, baš kao i njezini roditelji. S putovanja su uvijek djedu donosili knjige o biljkama koje je on u Velikoj Gorici proučavao, a tu ljubav prenosio i na Senina bratića Andreja. Ili smo mi išli brat, ili smo išli negdje kod nekog ko nam je brao, pa smo onda te bilje donosili natrag doma, tu gdje ih je deda prerađivao. Nikad nismo za pelenski osip koristili, na primjer, neke kreme iz trgovina, deda uvijek radio te pripravke. Andrej mu je često pomagao i upijao njegovo znanje. Kad je deda umro, onda sam ostao tu ja zapravo sa bakom, sa Seninom mamom koja je isto tu bila radila. Sena je za to vrijeme i dalje igrala odbojku. U ženskom kolektivu često je bila riječ o kozmetici, pa su suigračice katkad tražile da im Senin bratić nešto spravi. I onda je bilo, evo, ajde Andrej, napravim jedno masažno ulje samo sa lavandom, samo sa ružmarinom, onda tijela kremicu za lice moja suigračica i ja sam vidjela zapravo kako se super nekako nadopunjujemo, Andrej i ja, i tu je sad onda krenula, ajmo mi napraviti jednu liniju cijele neke prirodne kozmetike. I tako su zajedno nastavili obiteljsku tradiciju, a u posljednje vrijeme razvijali su recepturu za hidratantnu kremu za ruke. Svi znaju učinak kazena biljne masti i htjeli su isto da napravimo jednu hidratantnu verziju kreme za ruke koja će se brže upiti. I tako su razvili kremu za ruke lavanda i tanđerina te kremu za ruke ružmarin i limun. S prirodnim kremama za ruke Azena sada se predstavljaju u projektu Startaj Hrvatska. Čim pomirišim, asocijacija mi je more, Mediteran, općenito ta naša priroda lijepa. Njihove kreme dolaze u praktičnoj tubi napravljenoj od 100% šećerne trske. Taj se opet prožima naš macerat sa nevenom i gavezom, ima unutra i bademovog ulja, fino i dubinski nahrani tu kožu i njeguje. Sena se sada nakon sportskog prebacila u poduzetnički svijet, a ima li razlike? Meni je sad isto takav adrenalin za ovaj projekt Startaj Hrvatska, kao da igram 5. set neke utakmice. Kako je njihova poduzetnička utakmica tekla, ne propustite pratiti ove nedjelje u emisiji Startaj Hrvatska.